Dragi oče, danas dolazim pred tvoju prisutnost, moleći tvoju zaštitu nad mojim životom. Molim te da me zaštitiš od planova zlih ljudi protiv mene i moje obitelji. Molim te da otkriješ sve moje bitke i oslobodiš me iz ruku zlih sila. Spasi me od svega što mi je namijenjeno nauditi i uništiti me. Tvoja riječ me uvjerava da je blagoslovljen onaj koji se utječe Gospodinu. Molim te da budeš moje utočište i utvrda i preuzmeš apsolutnu kontrolu nad mojim životom. Spasi me od svih zlih zamki stvorenih za mene. Gospodine, tražim tvoju zaštitu nad mojim životom i cijelim kućanstvom. Daj nam da nađemo sigurnost u tvom svetom prebivalištu. Predajem sve svoje puteve u tvoje ruke. Moje odlaske i dolaske vodi ti, Gospodine. Molim te da ideš predamnom i ispraviš moj put. Druga poslanica Timoteju, poglavlje 4, stih 18 kaže da će me Gospodin izbaviti od svakog zla i sigurno me odvesti u svoje nebesko kraljevstvo. Neka mu je slava u vijeke vjekova. Amen. Gospodine, tvoja riječ u prvoj poslanici Koričanima, 10. poglavlje, 13. stih, kaže da vas nije zadesilo nikakvo iskušenje osim onoga što je uobičajeno za čovječanstvo. A Bog je vjeran. On neće dopustiti da budemo iskušani više od onoga što možemo podnijeti. Kad smo u iskušenju, On će nam pružiti izlaz kako bismo mogli izdržati. Hvala ti, Gospodine, što ćeš uvijek napraviti put za mene. Zahvalan sam ti na tvojoj ruci zaštite mog života. U Isusovo moćno ime ja se molim. Amen. Ako vam se ovaj video sviđa, umjesto lajka izmolite Oče naš, umjesto dijeljenja videa Zdravo Mariju i umjesto pretplate Slava Ocu.